Ostajemo još kod umjetnosti, ali ovoga puta malo kod kazališne, rekao bih, alternativne umjetnosti. S nama su Borut Čeparović, utemeljitelj i voditelj kazališta Montažstroj, dobro večer. Dobro večer. I Goran Sergej Pristaš, dramaturg istog kazališta. Dobro večer. Najprije, Borute, molim vas da možda ipak malo, premda se dosta zna o Montažstroju, predstavite što je to projekt Montažstroj. Montažstroj je osnovan još 1989. godine, dakle kad su počele ove političke i društvene promjene u istočnoj Europi i zamišljen je kao cjeloviti umjetnički projekt, dakle ne samo kazališni, već i plesni, video, glazbeni projekt. I do sada smo ostvarili 3 cjelovečernje predstave. Prva je bila Vatrotehna 1990. pa onda Rap Opera 1991. i zadnji projekt je Work in Progress, Everybody Goes to Disco from Moscow to San Francisco. Uz to napravili smo nekoliko video radova, jedan je bio Crash in Flame, mislim da je prilično poznat hrvatskoj javnosti. Ja bih sudio reći da je to najbolji spot, čak možda ne samo u tom, kako bih rekao, domoljubnom valu spotova, nego i inače u Hrvatskoj. Iznimno je dobar, evo. Ja sam ga često vrtio u emisiji. I on je bio prikazivan na MTV-u, a ove godine smo sa Daliborom Martinisom napravili jedan kraći video plesni film koji se zove Ja te volim, Montažstroj, koji je do sad prikazan na par festivala u inozemstvu. Inače, sa Rap Operom smo gostovali u Italiji, Danskoj, Švedskoj, Njemačkoj i Sloveniji, a sa našim zadnjim projektom smo napravili jednu veću turneju ovog ljeta, a upravo pripremamo i drugu turneju u ovoj godini. Zbog čega, Gorane, ova predstava koju sada igrate, Everybody Goes to Disco from Moscow to San Francisco, još nije igrala u Zagrebu? Iako je igrate već više od godinu dana ili koliko? Pa negdje tako, skoro još od godinu i pol. Naime, mi smo sa polusatnom koreografijom, na temelju koje je nastala ova predstava, osvojili u Banjoleu na prestižnom koreografskom natjecanju nagradu, zapravo posebno priznanje žirija. Što nam je otvorilo mogućnost da isti taj projekt predstavimo u svijetu i do sad smo to odigrali u, čini mi se, nekih 15 gradova širom Europe, a nismo u Hrvatskoj igrali zbog toga što nismo uspjeli dogovoriti relativno profesionalne uvjete igranja. Recimo, ovo što se upravo sad vidi, to je prizor iz Praga sa našeg gostovanja gdje smo igrali prvi dio naše predstave Everybody Goes to Disco, koji se razvija u igranje na otvorenom pod nazivom Bez distance, No Distance, i taj projekt je dio ove nove predstave koja je proširena zapravo koreografija kojom smo osvojili nagradu. Nadam se da ćemo nakon sutrašnjeg nastupa, nakon sutrašnje hrvatske praizvedbe igrati u Hrvatskoj ovu predstavu. To je sutra gdje možemo reći? To je sutra u ZKM-u, sutra u 21 sat. Montažstroj i ZKM predstavljaju Hrvatskoj po prvi put predstavu Everybody Goes to Disco Remix, a cijeli prihod od ulaznica je namijenjen u dobrotvorne svrhe, zapravo bit će uplaćen na račun Odjela za borbu protiv bolesti i ovisnosti Kliničke bolnice Sestara milosrdnica u Zagrebu. Borute, možda baš da ostanemo kod ovoga što ste rekao, Goran, da zapravo je teško naći profesionalne uvjete. Zbog čega je to tako? Jesu li to neke basnoslovne cijene koje vi tražite ili se radi o nečem drugom ili trećem? Pa mislim da je to pitanje možda prije svega jedne, rekao bih, kulturne politike, uopće jedne strategije koja je u našoj državi. Mi imamo podršku od ministarstva i od gradskih struktura za gostovanja i to vam pomaže financijski ili samo? Dakle, imamo financijsku pomoć za troškove transporta i stvarno, mislim, možemo ih samo zahvaliti na toj podrški. Ali problemi nastaju kad treba organizirati predstavu u Hrvatskoj, jer ovakav tip kazališta i uopće umjetnosti na neki način nije prioritetan. On još uvijek nema svoje jasno definirano mjesto, bez obzira na to što se već pokazalo da on ima potencijalnu publiku. Tako da, s obzirom na i nedostatak prostora koji bi bio adekvatan za izvođenje, s obzirom da nama trebaju potpuno profesionalni uvjeti u smislu pozornice, svjetla i ostalih usluga koje nam mogu dati kazališne kuće, mislim da je veliki problem u Zagrebu da ne postoji poseban prostor za plesne produkcije, recimo nezavisne produkcije,
A u ovim postojećim prostorima, dakle, to je nešto sekundarno. Mi smo oni koji bi mogli ući na neki način u rupe koji nastaju u redovnom programu. Kada mi budemo prepoznati kao jedna vrijednost i tržišna u smislu da je publika prepozna, ali i umjetnička u smislu da je bitna za edukaciju publike, za budućnost, ja bih rekao za 21. stoljeće. Mislim da u tom momentu mi ćemo lako dogovarati te profesionalne uvjete suradnje i mislim da se nikad nije radilo toliko o novcu koliko o statusu takve vrste umjetnosti, koliko je ona dakle potrebna našoj kulturi i našem društvu. Možda malo stvar, oprosti ako vas prekidam, možda malo stvar proširimo, mi se čini da, ako se ne varam, da ipak na toj kazališnoj, plesnoj sceni ipak dobre stvari dolaze s tog alternativnog ili neinstitucionalnog dijela produkcije. Apsolutno. Kad pogledamo malo što se događalo u zadnje 2 godine u kazalištu u Hrvatskoj i u Zagrebu i izvan Zagreba, jasno je da ono što je najgledanije bilo proteklih sezona je nastalo u takozvanoj nezavisnoj produkciji. Mi krivo shvaćamo pojam nezavisna produkcija, to nije nezavisna od bilo čega, to je produkcija koja je nezavisna u smislu prostora koji ima ansambl, koji ima repertoar i slično. Ona je ovisna i tako da još uvijek o pomoći i financijskoj i infrastrukturnoj od države, od sredine u kojoj se predstava stvara, a i od publike naravno koja tu predstavu gleda. Najbolji primjeri takvog kazališta koje je nastalo godinu dana posljednjih su naravno Teatar Exit, produkcija Zec, zatim tu su produkcije Studio Mare i tako dalje. Dakle, jedna grupa autora koja je naprosto napravila udar na hrvatskoj kazališnoj sceni i postavila se na prioritetno mjesto onoga o čemu se razmišlja kad se razmišlja o odlasku u kazalište. Da, ali mi se čini da isto tako ta vrsta kazališta, plesnih projekata ne razi na odlične odjeke vani, za razliku od ovih institucionalnih predstava. Pa ono što recimo mi radimo, a za sad smo mi ipak jedina skupina iz Hrvatske koja je, možemo reći, permanentno nastupa u zapadnoj Europi, je da baratamo jezikom, koji je prije svega jezik tijela, dakle nije govor, koji može biti prepoznat, mislim, i od europske publike. Mislim da je to ono osnovno. Ukoliko se razviju produkcijski uvjeti, dakle na ovaj način kroz nezavisne produkcije, mislim da će to omogućiti da se vremenom i sve kvalitetnije razvija sam kazališni jezik koji mi baratamo, dakle kao kazališni umjetnici. Pa na neki način mislim da bi hrvatska umjetnost mogla biti prisutnija uopće u europskoj kulturi i možda bi mi s ruba mogli malo utjecati na ove stvari koje se događaju u centru, jer mislim da su oni prilično zasićeni onim što imaju. Da. Evo, ja vjerujem da će možda i ovaj razgovor pridonijeti makar malo boljem razumijevanju ovoga što vi radite, ne samo vi, nego cijeli taj jedan sloj ljudi. Ja vam želim naravno uspjeha i u ovom financiranju i u vašim kreativnim naporima. I samo da podsjetimo da je sutra, dakle, u 21 sat u ZKM-u ta zapravo hrvatska premijera i da nakon toga idete na turneju na kojoj također želim vam puno uspjeha. Za kraj predlažem da vidimo još jedanput ovaj legendarni spot Croatia in Flame. Hvala vam i sretno. Hvala.